Preduzeće Miškić Bus osnovano je 1995. godine. Danas je tvrtka Miškić Bus d.o.o. izrasla u modernu tvrtku koja rješava probleme koje donosi poslovanje u suvremenom poslovnom okruženju. Projekt autobusnog kolodvora građen je na načelu ugovora s pravom građenja, javno-privatno partnerstvo između investitora Miškić Bus d.o.o. za prijevoz putnika kao nositelj prava gradnje i grada Širokobrijega. Ukupna vrijednost investicije je cirka 1,5 milijuna maraka. Ukupna površina zemljišta je 4000 metara kvadratnih, od toga 3500 metara kvadratnih partera. U 500 metara kvadratnih objekta nalaze se prostori namijenjeni za temeljne sadržaje kolodvora, čekaonice, vanjske i unutarnje, garderoba, sanitarija, infopultovi, prometni ured, ali prateći sadržaj kao što sam kazao, kafe bar, fast food, tobacco shop, knjižara, coffee shop. Na 3500 metara kvadratnih imamo vlastite parkinge, zelenilo, 10 natkrivenih dolaznih i odlaznih perona, te pristupna staza koja omogućava siguran odlazak i dolazak učenika u obližnju školu. Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, sve vas skupa pozdravljam ispred tvrtke Miškić Bus i svoje osobno ime želim vam srdačno dobrodošlicu na otvaranje autobusnog kolodvora u Širokom Brijegu. Nadam se da smo izgradnjom ovog objekta autobusnog kolodvora sa pratećim sadržajima, uređenjem okoliša, zelenilom, parkingom, pristupnim stazama donekle uljepšali ovaj prostor. Također se nadam da smo svim sadašnjim i budućim korisnicima, učenicima, studentima, umirovljenicima, putnicima, prolaznicima ovaj prostor učinili sadržajnijim i funkcionalnim. Ovaj projekt građen je u suradnji sa gradom Širokim Brijegom po načelu ugovora s pravom građenja, oblik javno-privatnog partnerstva. Te slobodno mogu reći jedan od prvih, ako ne i prvi objekt u Federaciji Bosne i Hercegovine građen na ovim načelima. Te se ovim putem želim zahvaliti gradu Širokom Brijegu na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Mirom Kraljevićem, gospodin gradskim vijećnicima, te svim gradskim službama koji su donijeli niz zakonskih akata, izmjena, promjena, odluka, suglasnosti kako bi ovaj projekt krenio u izgradnju. Također se želim zahvaliti svim tvrtkama, izvođačima, pojedincima koji su sudjelovali u izgradnju, projektiranju i građenju ovoga objekta. I na kraju zahvaljujem se svima vama što su se odazvali u velikom broju i veselim me što ćemo svi skupa uz Boži blagoslov otvoriti ovaj objekt. Živjeli i hvala. Široki Brijeg počiva na domaćoj pameti, domaćoj snazi i ovo je primjer gdje smo zajednički evo ostvarili taj prvi primjer u ovim, na ovim prostorima, to privatno javno partnerstvo gdje smo povezali interese evo, privatne i one koje su od javnog sadržaja. I mislim da je dobar primjer, dobra je praksa, ja se nadam da ćemo nastaviti u buduće naći te poveznice i interese, jer ne postoji interes, ne može se ništa napraviti. Od ljubavi je lijepo živjeti, ali to ne traje baš toliko dugo.
šta reći, široki brijeg dobiva i ovo neke nove sadržaje koji su potrebni svakom mjestu i manjem, a u cijeli smo postali svoj grad i svakako smo ponosni na ovakve projekte i sadržaje koji se događaju na ovom prostoru. Sjećam se dobro kakav je bio zapušten i kako je izgledao, evo sa ovim ovdje kružnim tokovima i ovim prostorom koji smo imali na raspolaganju, da je veći i bolje bi bilo. Dobili smo jedno dosta dobro, čini mi se, uređen prostor i urbanistički, a evo i čini mi se da je i uljepšan i sa ovim sadnicama koje će danas sutra uistinu biti, činiti ovaj prostor još ljepšim. Ja bih zaželio da ovaj kotmor uistinu služi, i ja sam uvjeren, on je dakle dosta funkcionalno, da služi svim putnicima i našim učenicima, da imaju mogućnosti što kvalitetnije ovdje obaviti na ovom kotmoru, što je praksi na svim kolodvorima. I proglašavam, evo, svečano ovaj kolodvor otvoren. Živjeli, hvala. A sada blagoslov svemogući Bože, stvoritelju neba i zemlje, u svojoj si mnogostrukoj mudrosti povjeruju čovjeku da napravi velike i lijepe stvari kao i ove ovdje. Neka svi oni koji se budu služili ovim stvarima svoj put prijeđu s obreznom sigurnošću, te tako svojom razboritošću i drugim učine put sigurnim, bilo da idu na posao ili odmor. Neka uvijek osjećaju da im je pratilac na putu Isus Hrist, Sin Boži, koji s tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen.